Dobar večer svima. Prije svega htio bih zahvaliti Kromi na nominaciji i na odabiru ove nagrade. Moram priznati da me jako iznenadila, ali prije svega ona pripada mom timu Pro klime koji vrijedno radi, podržava nas i razvija cijelu firmu prema pravom putu. Nakon toga isto tako moje obitelji koja me cijelo vrijeme tu podržavala na tom putu. Par riječi o Pro klimi. Krenuli smo kao mali obrt 1967. godine, a zapravo smo 1993. godine osnovani u formalno poduzeće koje se bavi proizvodnjom klimatizacijskih uređaja, ali ipak malo većeg opsega nego što mislimo da su ove male klime na našim fasadama. Cijelo vrijeme nas je vodila nekakva vizija i strategija, a to je prije svega posvećeno kupcu, poštivanje naših zaposlenika, fleksibilnost u poslovanju i proizvodi visoke dodane vrijednosti. 2015. godine akvirirali smo od vodećeg proizvođača klima komora u Europi, poduzeća Wolf. To nas čini jako ponosnim. Zbog toga što je prvenstveno motiv kupovine bio centar kompetencije koje smo imali u Hrvatskoj, a ne samo proizvodni pogon ili ruke koje čine proizvodnju. Pa tako mogu s ponosom reći da dan danas smo centar kompetencije u tom velikom poduzeću za određene vrlo specifične tehnologije koje, evo, mogu reći, u Njemačkoj nemaju, nego su tu kupili u Hrvatskoj. Kompletni menadžment Pro klime je isti tako kakav je bio, nemamo nikoga sa strane, poslujemo samostalno, to nas čini vrlo ponosnim, ali isto tako nas čini obveznim prema budućnosti da tako nastavimo i da u tom svijetu, u tom vrlo okrutnom svijetu poduzetništva i dalje igramo važnu ulogu u ovom području našem kojim se bavimo u Europi. Još jedanput zahvaljujem svima i želim vam ugodnu večer.